Je li dopušteno nekome kazati molim te, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala? Dozvoljeno je to kazati u kontekstu i u duhu našeg jezika. Ko što u arapskom jeziku ima riječ erđuk, molim te. Ne može se drugačije prevesti osim erđuke, molim te. Tako u našem ovom jeziku ne postoji neka druga riječ. Čovjeku želiš da ga zamoliš, nešto kažeš, molim te da mi to uradi, molim te da mi to... Ali to nema nikakve veze sa uzvišenim Allahom, tebarek ve ta'ala. Mi kada molimo i tražimo Allaha, dovimo od njega na poseban način, a razlika je kada čovjeku kažemo molimo te. Molimo ga ono što je njegovoj mogućnosti. Jedino kada bi čovjeku tražili od njega nešto što ne može ispuniti niko osim Allah, to je zabranjeno bez obzira kojim riječima bi tražili. Da od čovjeka tražimo, kažem, e molim te da mi ti pomozi da moja supruga koja već 10 godina nema djece, da dobijemo dijete. To ne može niko pomoći i bez obzira kojim riječima bi tražio, to je neispravno. Ali same riječi da kažemo, molim te, možeš mi donijeti knjigu, molim te da mi dohvati, molim te daj mi, molim te donesi, molim te napiši, to nema nikakve smetnje u duhu i kontekstu našeg jezika.